Kolega Đuroviću, da, osnovni problem jest u tome što se kukavičje jaje koje je dobiveno prosljeđuje nekom drugom ili sebi. Ono što ste primijetili, da, to je u izbornoj godini. Prenešene su neka prava za izbornu godinu, da li je to slučajno ili nije. Međutim, ovih dana je premijer Milanović replicirao je na projekcije svjetske krize koje će trajati 5 godina. I rekao je da on to prije čak svih ostalih ovdje u Saboru i u svojim istupima prognozirao da će kriza, odnosno recesija trajati duže. Ako će duže recesija trajati, onda nije trebalo tu 2013. godinu, 15. prebaciti, nego jednostavno trebalo reći mi to ukidamo jer ne želimo zavaravati nikoga, ni sebe, a ni druge, ne želimo biti politikanti. Policija radi u lošim uvjetima i ti loši uvjeti nisu ovih 9, 10 ili 11 mjeseci, ti loši uvjeti su naslijeđeni. Oni se nasljeđuju iz godine u godinu. I ako policija ako radi po lošim uvjetima i ima male plaće, sasvim sigurno da nitko ne može biti sretan, da građani ne mogu biti zadovoljni zbog toga i da prije svega treba napraviti, pomoći da policija, temeljni policajci imaju uvjete kakve zaslužuju. Ali to se sasvim sigurno neće dobiti na način da ih se zavarava ovim prolongiranjem na 2015. godinu prava koja vjerojatno, ako vjerujemo gospodinu Milanoviću, ajde mi ćemo sad bar za trenutak povjerovati, neće biti bolje. Hvala lijepa. Druga replika, kolega Franko Vidović. Zahvaljujem potpredsjednice. Kolega Đurović, obzirom da se već u 2-3 navrata vidim pojavljuje jedno te isto, a to je da ova vlast nije spremna osigurati otpremnine. Samo da vam pročitam što sam izjavio. Do sad se djelatniku MUP-a koji odlazi u mirovinu isplaćivalo otpremnina u iznosu 3 proračunske osnovice s pripadajućim doprinosima i davanjima, što po jednom djelatniku iznosi prosječno bruto oko 14,5 tisuća kuna. I to su prava i otpremnine za što je osiguran novac u proračunu i za koje Vlada RH garantira poštivanje. Granica koja se neće pomicati. Drugo, što se tiče demagogije oko dobivanja plaća, ja vjerujem da i vi i ja živimo u istoj državi, da živimo okruženi istim svijetom, da vidimo što se oko nas događa. Španjolska, Portugal, Grčka, Italija. Možete nastaviti niz. Dobivanje sigurne plaće, za razliku od ljudi koji rade u privatnom sektoru. U javnom sektoru nas radi oko 250 tisuća. Na ovaj ili onaj način, kažem i za nas, da i mi radimo. Dobivanje sigurne plaće, vjerujte, znači neizmjerno puno ljudima koji doista žive od te plaće. I to nije nikakva demagogija, to je jednostavno realnost, činjenično stanje. Hvala. Kolega Dražen Đurović odgovorit će na repliku. Hvala gospodine potpredsjedniče Sabora. Dakle, da, to jest demagogija zato što ljudi rade i primaju plaću. Dakle, njima se ne dodjeljuje plaća, ljudi rade pošteno svoje radno vrijeme i primaju plaću. U okruženju Republike Hrvatske ne nalaze se samo Grčka, Španjolska, Italija, nalaze se i zemlje Beneluxa, nalazi se i Švedska i Francuska i Norveška, nalazi se Savezna Republika Njemačka, nam je i bliža nego Španjolska. Pa i u njoj radi više Hrvata nego što odlazi na ljetovanje primjerice u Španjolsku. Republika Hrvatska ima navodno 280 milijunaša, Republika Hrvatska ima prekrasno more, ima prekrasne planine, Republika Hrvatska ima svoje gospodarske, industrijske potencijale i u Republici Hrvatskoj ne može biti privilegija ili počast ili ne znam kakva zasluga za to što čovjek radi i zato prima plaću. Jer naravno da učitelji moraju raditi. Jer ti su učitelji jednako potrebni svima nama kao što je njima potrebna ta plaća. Prema tome ne može se stalno licitirati činjenicom što prosvjetni djelatnici rade. Da je to neka osobita privilegija, činjenica što rade.
Pa da, rade i ne mogu ne raditi. Plaća im se može smanjiti ukoliko postoji potreba za smanjenjem. Može se uvesti ova ili ona vrsta harača, ali ne može se nečiji rad, bio on u javnom ili privatnom sektoru, pretvarati u nekakav oblik socijalne pomoći ili ga na taj način u javnom govoru tretirati kao što se sve češće tretira kada o radu javnog sektora, bez obzira kojeg njegovog dijela, govore pripadnici iz redova vladajuće koalicije. Hvala. Još jedna replika, poštovani kolega Boro Grubišić. Hvala lijepo. Kolega Đurović, dobro ste vi to primijetili, te demagoške floskule. Naime, čuo sam od nekih privatnika kada kaže pa moram ja dati mjesečno 200 plaća ljudima. Slično se sad počela ponašati država, ona daje, a ti ljudi zapravo po tome ne zarađuju. Pa ti su ljudi zaradili to, nitko njima ne daje to. O tome se radi, dati i zaraditi. Tako je to, gospodine, ne znam kako se zove. Ali, gospodine Đurović, vi ste govorili i o opremi, odjeći, obući, stanju automobila policije. Ne mislim ovih automobila za čuvane, štićene osobe, štićenike, kako se zovu, ne znam, nego govorim o policiji pograničnoj, temeljnoj i sve ostali. Evo i odluka Vlade postoji od 25. rujna 2005. godine, to je do Senadera što je bila sjednica Vlade u Slavonskom Brodu, da se izgradi policijska uprava Slavonski Brod. Ali to nije bilo dogovor Vlade, nego to je odluka Vlade. Ja znam da to nije ispoštovano od bivše HDZ-ove vlasti. Sad, da li odluka važi i dalje i za ovu Vladu, ja ne znam. Jer u nas, kako god koja Vlada dođe, donosi svoje i mijenja odluke one bivše Vlade. Jel? Sad da vidite kako i u kojim uvjetima djeluje policijska uprava Slavonski Brod, u iznajmljenim prostorijama, privatne osobe, onda biste vidjeli kako to izgleda. Jel? Upravo ovo što ste vi govorili. No, da se ponovo vratim na ove plaće date ili zarađene. Jel? Naime, vidio sam osobno svojim očima i nisam mogao vjerovati. Rješenja upravna određenih ministarstava u kojem piše da ljudi imaju, dakle rješenje da imaju pravo na to i to, neću govoriti sad koja prava, i da se temeljem toga ostvaruje novčana naknada i nastavak koja će biti isplaćena kada država bude imala novaca. Jeste li vi vidjeli takva rješenja? Vrijeme. Ne treba više. Odgovor na repliku, Dražen Đurović. Hvala. I gospodine Grubišiću, ajde otvorimo onda ovako recimo ono što zaista mislimo. Dakle, ja ću reći ono što ja mislim. Da, Hrvatskoj je neophodna proizvodnja, Hrvatskoj su neophodna zaista proizvođačka radna mjesta, ali ajde budimo iskreni, u tvrtkama do 200 zaposlenika, koliko ih je u pravilu zaposleno na minimalac? Ima li takvih račlambi? Pa ima ih. U pravilu su svi zaposleni na minimalac svoje kvalifikacije i u pravilu ti ljudi primaju dodatno plaće na ruke. Ne u jednoj, ne u 10, ne u 100, nego u desecima tisuća hrvatskih tvrtki. I ajde budimo pošteni pa recimo da prikaz plaća u realnom sektoru zapravo nije realan prikaz plaća koji se zaista isplaćuju u realnom sektoru, jer se milijarde kuna još danas u ovom trenutku u realnom sektoru isplaćuju fiktivno i na ruke. I taj novac prolazi na crno i plaće u realnom sektoru su veće nego što ih mi knjigovodstveno i kao država prikazujemo. I to u tvrtkama ne od 1, 2, 5, 10 nego od 50, 100, 300 ili 500 zaposlenika. Pogledajte građevinski sektor. I tome je tako. Hvala.